Današnja akcija je protekla kao i sve do sad akcije najboljoj namjeri da prikupimo što više jedinica krvi. Danas smo prikupili 30 jedinica krvi. Inače, ovo nam je 18. akcija od osnivanja kluba. Spored pivaraca uključili su se i iz ostalih klubova i ljudi koji su osjetili da mogu da daju danas krv, bez obzira da li su učlanjeni u neki klub ili ne. Tako da svaka je akcija otvorena za sve dobronamjerne ljude i humane ljude, da kažem.